znači da sustav ne funkcionira onako kako šta bi ja želi u gradu. Žalbu koju imamo nisam je pročitao, dobio sam je jutros. Tako da ne mogu ti sad iskomentirati, nažalost želi sam pročitati pa da mogu dati. Znači definirane, čekamo sad na trgovačkom sudu da procedura se završi. Hoće to biti dan, 2, 3, 5, 10, nije u našim rukama. Dobro je bilo njih 10 ronioca sa našim Antonijom Nađom Žaja skupa. Bili su u operaciji nekih 50 minuti. Tu doli cijeli potez rive od Fine pa do Kantuna su prošli, odradili, skupili smo jedan kamion smeća i to je uglavnom to. To je jedno od najjačih sveučilišta što se tiče zemljopisa. Koliko je bila brojna delegacija? Delegacija, tu 3. godinu zaredno, ja ih ovdje primim, bude ih otprilike 10-ak studenata i profesorica. I tako, njima se visi jako sviđa. Idemo sad u izradu strategije grada Visa, o tome će biti javnost obavještena. Šta se tiče veleučilišta Vern, ja se nadam negdje tamo do kraja 10. mjeseca da ćemo imati strategiju razvoja grada Visa. To cirka 7.000 kuna od ulaznica. Mislim da s tim nećemo stati kao grad, isto tako apeliraju na sve i na udruge i na fizičke osobe i pravne subjekte na području grada Visa i planiramo također jednu humanitarnu akciju, ne znamo u kojem vidu ćemo je napraviti, tamo negdje malo kasnije da pomognemo Gunji, jer kao što znamo imamo ovdje jednog našeg stanovnika koji je sa područja Gunje. Stručni ispit, državni stručni ispit, spremni za nove radne pobjede. Znači oni ostaju, ovo troje ostaje do daljnjega, tako? Ne ostaju, to ćemo vidjeti malo, moramo različiti. Stanje s muhama je kritično. Ima u petak i subotu su se, znači, deratizirali smetlište i oko kontejnera svih. Nadamo se da će to pomoći, da će muha biti manje. Znači neće ih biti na meniju po restoranima? Nadamo se da ne. Ajde se. Ljubljana.